Dobar dan i lijep pozdrav svima iz suncem okupane Dalmacije. Ja sam Božo Novaković i zajedno sa svojim ocem Eugenom vodim obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Novaković. Naše poljoprivredno gospodarstvo smješteno je u Posedarju, Zadarskoj županiji, malom mjestu položenom na Novigradskom moru. Obrađujemo oko 750 stabala maslina, 150 stabala smokava i 1000 trsova vinove loze. Dakle, njegujemo 3 gracije dalmatinske poljoprivrede, to su maslina, loza i smokva. Posedarje je turističko mjesto smješteno 23 km sjeveroistočno od Zadra. Dominantni privredni potencijali ovog mjesta su poljoprivreda i turizam. Zbog razvijenog turizma, osobito obiteljskog, Posedarje je dobro posjećeno, pogotovo u ljetnim mjesecima, a zbog blizine nacionalnih parkova, parkova prirode i drugih znamenitosti, te dobrog prometnog položaja, na dnevnoj bazi kroz Posedarje prođe velik broj ljudi. Naše obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo osnovano je 2007. godine, a osnovne djelatnosti su maslinarstvo i uzgoj smokava. Nalazimo se u jednom od naših maslinika koji je smješten u brdu Platine iznad Posedarja na visini od 100 do 120 metara nadmorske visine. Nalazi se također između dva mora, Podvelebitskog kanala i Novigradskog mora, što sama ta prozračnost i dio bure koji ovo da iznad lebdi, tako reći, daje do jedne čistoće zraka i povoljne klime koje se odražava na plod, a kasnije na kvalitetu samog maslinovog ulja. Sve proizvode proizvodimo u skladu s pravilima struke, čemu svjedoče brojna regionalna i međunarodna priznanja za njihovu kvalitetu. Osobito smo ponosni na suhe smokve i proizvode od suhih smokava, okruglice, valjuške, energetske pločice, kobasice od suhih smokava i druge slične proizvode koji su na tržištu već prepoznati. Riječ je o inovativnim proizvodima koje radimo od smokava sušenih na tradicionalan način te uz zadržavanje svih osobina, izvornosti i autentičnosti. OPG Novaković bavi se proizvodnjom, preradom i plasmanom smokava, suhih smokava i delicija od suhih smokava, kao što su tradicionalni kolač smokvenjaci, zatim mini kobasice, energetske pločice, valjuški i okruglice sa sokom od bazge, uvaljeno u med da se zalijepi orah, med da se zalijepi kokos, mermeladu ili džem od smokava, zatim imamo plantaže maslinovog ulja, maslina od kojeg dobivamo ekstra djevčansko maslinovo ulje. To su sve proizvodi sunca, mora, kamena i ljubavi, a za naše delicije od suhih smokava važi ona uzrečica ni vareno, ni pečeno, a tako dobro saliveno. Za naše proizvode, dakle ekstra djevčansko maslinovo ulje, suhe smokve, okruglice i valjuške od suhih smokava, džemove i sl., pretežito su zainteresirane osobe koje su osviještene u pogledu zdravog načina života. Uglavnom ih prodajemo na sajmovima putem izložbeno-prodajnog štanda, a interes za njima podjednako iskazuju turisti i domaći stanovnici koji prepoznaju nutritivne i zdravstvene aspekte maslina, maslinovog ulja i smokava, kao i okuse koji ih vraćaju u djetinjstvo. Uvjereni u kvalitet i originalnost naših proizvoda, oni se često vraćaju na naš kućni prag da bi ih kupili opet. Osim toga, s obzirom da se radi o proizvodima koji su originalni, nesvakidašnji i autentični, česta je potražnja naših proizvoda za kreiranjem poklon paketa i poklon košara. Naša obitelj prepoznala je prednosti i koristi inicijative Rural Direct, dakle inicijative koja poduzima niz mjera na području poljoprivrede, ruralnog razvoja, agronomije, digitalnog marketinga, također inicijative koja povezuje sve sudionike života i rada na ruralnim područjima. Ova inicijativa potiče umrežavanje, zajedništvo, povezivanje proizvođača i pružatelja usluga. Kažu da je lanac jak koliko je jaka njegova najslabija karika, a svi znamo da su poljoprivreda i poljoprivredna proizvodnja jedne od glavnih okosnica gospodarskog razvoja svake zemlje, pa tako i Hrvatske. Međutim, mislim da poljoprivreda u Hrvatskoj još uvijek nije došla na razinu koju zaslužuje. Naime, Hrvatska bi po svojim poljoprivrednim površinama i kapacitetima mogla hraniti više od pola Europe, a imamo paradoksalnu situaciju da uvozimo gotovo 50% hrane. Nažalost, ni Hrvatsku nije zaobišla situacija uzrokovana koronavirusom. Nadajmo se da neće ostaviti onako strašne posljedice kao i susjednim nam zemljama. Međutim, možda ovu situaciju ipak možemo okrenuti na dobro.
kažu da kad Bog zatvori vrata, da ostavi neki prozor otvoren. Ova situacija nam je pokazala koliko nam je bitna vlastita poljoprivredna proizvodnja i da trebamo ulagati u poljoprivredni razvoj, da trebamo cijeniti domaće proizvode, da se trebamo udruživati i raditi zajedničkim snagama. Pojedinačno ne možemo ništa, a zajedno možemo sve. Stoga podržimo naša poljoprivredna gospodarstva, vratimo ponos hrvatskom selu. Čuvajte sebe i svoje najmilije.